Dobar dan, sve vas srdačno pozdravljam. Kao što je Milan rekao, neka je lijepa tradicija da se mak otvara u vrijeme dok je sjednica vlade i onda uvijek dođemo ovako popodne vama malo pokvariti popodnevni program. Ali meni je zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti ove godine u ime predsjednika vlade, gospodina Plenkovića, u svoje osobno ime. I možda na početku zahvaliti se i čestitati na svemu onome što kao industrija i kao kreativci radite. Za nas je ovo prilika, evo rekao je Milan, bili smo prošle godine, kao neka točka na kojoj mjerimo prolazno vrijeme, dođemo na mak, izreferirati što smo napravili u protekloj godini i zapravo što je ono što nas čeka, i tu su bili danas tijekom jutra moji suradnici, osluhnut malo i vaše razmišljanja i ono o čemu vi razgovarate i pokušati sa tim našim aktivnostima i mjerama nastaviti raditi na način da se trudimo da prostor u kojem vi djelujete bude poticajan, bude što bolje organiziran. I u tom smislu dozvolite mi da jako kratko rezimiram ono što smo napravili u proteklih godinu dana. Inače, za one koji su prošle godine bili ovdje, lani je govornik prije mene bio ministar financija, gospodin Marić, koji isto tako prenosi svoje srdačne pozdrave i koji je i tom nekom gestom pokazao zapravo da partnerski se trudimo raditi što više u okolnostima koje jesu za našu kreativnu, kulturnu i kreativnu industriju. Ja bih vrlo kratko spomenula neke od tema koje su prošle godine apsolvirali, a koje imaju veliki utjecaj na ono s čim se vi bavite. Krenula bi sa Zakonom o audiovizualnim djelatnostima. To je sustav koji smo počeli stvarati 2006. godine. 2011. godine smo ga uvođenjem sustava poticaja još dodatno ojačali. Decentralizirali smo tim ustrojem odlučivanja o filmu i mislim postavili jedan jako dobar model kako se bavi jednom kulturnom i kreativnom industrijom na ovako malom tržištu. Nažalost, svi smo svjesni određenih problema, velikih napada na Hrvatski audiovizualni centar, ali ja sam to uvijek gledala kao nekako napad na sve nas koji se bave kulturnim i kreativnim djelatnostima. I drago mi je da smo donošenjem novog zakona zapravo potvrdili da stojimo iza tog sustava. Mislim da smo ga još ojačali. Sačuvali smo tu autonomiju u odlučivanju, a ono što je za industriju posebno važno, prepoznali smo i neke trendove u današnjeg vremena. Tu bih posebno naglasila kako smo među audiovizualne djelatnosti uključili i video igre. Dakle, jedna industrija koja u Hrvatskoj, kao što znamo, jako brzo raste i ponovo angažira veliki broj različitih kreativaca, i ojačali smo sustav poticaja. Dakle, sada je taj sustav nije više 20, nego 25%, a ako se filmovi snimaju u prostorima koji su manje razvijeni u Republici Hrvatskoj, 30%. Ovaj model zapravo pokazuje kako dobro možemo, kakve učinke možemo postići sa sustavnom pristupu poticajima pojedinoj kulturnoj i kreativnoj industriji. I nekako za nas u Ministarstvu kulture i u vladi to je smjer kojim želimo ići i u drugim područjima. Ono što bih isto tako spomenula u ovoj godini, dakle u 2018. četiri puta smo povećali budžet za poduzetništvo u kulturnim i kreativnim industrijama, i mnogi od vas, odnosno ljudi koje sam vidjela tu i u programu i u hodnicima, participiraju u tom sustavu. Dakle, to je podrška audiovizualnim djelatnostima, glazbenoj industriji, izvedbenim umjetnostima, vizualnim umjetnostima, i namjeravamo zajedno s Ministarstvom gospodarstva, s kojim provodimo taj program, još ga jačati u sljedećim godinama, i ja se nadam pripremiti kao jednu posebnu temu za sljedeću financijsku perspektivu nakon 2021. kako bismo mogli u taj sustav zapravo preusmjeriti i određena europska sredstva. Autori
su u središtu svega, stvaratelji, kreativci. Ove godine smo isto tako po prvi put jednu kategoriju autora za koju mislim da je u Hrvatskoj objektivno u najtežoj poziciji, a to su vizualni umjetnici, zapravo obuhvatili jednim novim javnim pozivom za kojim financiramo stvaralaštvo vizualnih umjetnika i to u svim medijima. Radi se o pilot projektu od 1 milijun kuna. Nije veliki novac, ali za tu branšu i za to područje je jako velik. Tu je obuhvaćeno više od 70 umjetnika i prvi put da smo zapravo dali mimo sustava izložaba ili kataloga ili nečeg takvog zapravo direktnu potporu tim autorima koji, za razliku od drugih glazbenika i ostalih, nisu zaštićeni sustavom kolektivnog ostvarivanja prava i puno teže dobiju nagradu za svoj kreativni rad. Jedan jako važan projekt koji smo započeli odmah u prvoj godini mandata, udvostručili ga prošle godine, namjeravamo ga dalje širiti, je program financiranja projektima razvoja publike. I to je nešto što bih htjela ovdje možda staviti nekako na brigu svima nama i nama u ministarstvu koji te programe financiramo, ali posebno vašim udrugama. Moramo se boriti za novu publiku u svim područjima umjetnosti, moramo odgajati novu publiku. U Ministarstvu kulture, kroz taj natječaj za razvoj publike, kroz natječaj za ruksak pun kulture kojim idemo sa kreativnim programima u škole i vrtiće, ali isto tako i kroz druge programe, zapravo želimo potaknuti sve naše umjetnike i kreativce da uz svoj kreativni rad jedan dio svog angažmana posvete odgajanju nove publike. Vi znate da sa 1 milijun kuna financiramo ono što negdje kolekvijalno nazivamo programi rock glazbe, što god to značilo, ali mislim da smo svi svjesni kakva glazba penetrira u naš javni prostor, među mlađe generacije, i mislim da moramo svjesno razvijati programe kojima ćemo ih upoznavati sa onim najvrijednijim i najkreativnijim što stvarate. Velika novost jučer u Saboru, izglasane su izmjene i dopune Zakona o porezu na dodanu vrijednost. Snižena je stopa za isporuke samostalnih umjetnika autora, dakle sa 25 na 13%. Ovdje ima puno mladih koji još nisu u sustavu PDV-a, a ima i onih uspješnijih možda koji su u nekim srednjim godinama, koji čiji zapravo, ako tako mogu reći, godišnji angažman, promet ih svrstava u one koji su obveznici poreza na dodanu vrijednost. I ja vjerujem da će i ova mjera značajno doprinijeti tom multiplikativnom efektu stvaranja angažmana i rada onih koji pokazuju da se i na našem tržištu može tržišno i uspješno poslovati. Još jedna izmjena jučer u okviru te porezne reforme je izjednačavanje stope PDV-a za elektroničke i tiskane knjige i publikacije. To je nešto što smo imali u svom programu, ali smo morali čekati da direktiva bude usvojena i izmijenjena i da i tu mjeru možemo uvesti u Republici Hrvatskoj kako bismo potaknuli i elektroničko izdavaštvo. Jutros bilo je puno riječi o direktivi o autorskom pravu na jedinstvenom digitalnom tržištu. Ne bih vas više s tim u svom kratkom izlaganju opterećivala. Ono što želim potvrditi sa strane vlade, sa strane Ministarstva kulture, u čvrstoj suradnji sa Državnim zavodom za intelektualno vlasništvo, iznimno smo angažirani oko ove direktive. Na svim razinama šaljemo poruku i prema onima koji sudjeluju u pregovorima, ali i prema našoj javnosti, koliko je važno zaštititi autore u digitalnom vremenu, objasniti da se ne radi o nikakvom ugrožavanju nečijih sloboda ako neovlašteno koristite tuđi autorski i kreativni rad. I tu se iz ovog mjesta zahvaljujem još jednom na predstavnicima svih udruga
na iznimnoj suradnji. Mislim da samo zajedničkim nastupom i kontinuiranim praćenjem situacije i u Europskom parlamentu i u drugim forumima i kontinuiranim objašnjavanjem svim našim građanima zašto je to važno, možemo stvoriti klimu u kojoj će i nama koji zastupamo stav da je u digitalnom vremenu potrebno zaštititi autorska prava jednako kao i u analognom, da ćemo postići taj cilj. Ja ću zaključiti sa zadaćom našom za sljedeću godinu, uz nadu da ćete nas pozvati sljedeće godine, da ćemo doći u četvrtak popodne, poremetiti vaš program i nekako referirati jesmo li napravili ili nismo raspravili ono što smo obećali. U finalnoj smo fazi nacrta zakona o umjetnicima i umjetničkoj djelatnosti. Želimo stvoriti jedan okvir koji će biti puno jednostavniji, koji će biti poticajniji, koji će posebno prepoznati mlade autore koji danas izlaze na jedno drugačije tržište rada, ne traže stalne poslove, ne traže jedan posao, rade puno poslova, jako teško taj takav oblik rada danas smještaju u važeće zakonske okvire i ja se nadam da ćemo uz dobru suradnju Ministarstva financija i Ministarstva rada i mirovinskog sustava zapravo izići s jednim prijedlogom koji ćete vi kreativci prepoznati kao nešto što će za vas stvoriti jedan okvir, ja bih rekla u prvom redu, prilagođen današnjem vremenu. I druga stvar koja nas čeka sljedeće godine, koja se jako tiče glazbenika, ali i kompletne audiovizualne industrije, je donošenje zakona o elektroničkim medijima. Usvojena nova direktiva, moramo se uskladiti, ali to je prilika da ponovo neke postulate koje smo unijeli u važeće zakone potvrdimo i izmjenom tog zakona. Tu mislim u prvom redu na čvrsto pozicioniranje oko kvota za hrvatske sadržaje i za glazbu i za audiovizualne proizvode, jer ako u našem medijskom prostoru ne osiguramo prostor u kojem ćete vi sa svojom kreativnošću imati mjesto, onda sve drugo zapravo gubi smisao, tako da sigurno da ćemo oko toga imati blisku suradnju s predstavnicima udruga iz svih područja. I na kraju započeli smo rad na nacionalnoj strategiji kulture, čiji je sastavni dio i razvoj posebnog dijela koji se tiče kulturnih i kreativnih industrija i to opet povezujem sa onim što sam govorila oko poduzetništva. Znači, važno je da postavimo čvrsti strateški okvir, postavimo jasne mjerljive indikatore kako bi, ja se nadam, u sljedećoj financijskoj perspektivi i za kulturne i kreativne industrije osigurali neke linije potpore koje će onda omogućiti da se brže i bolje razvijate. Ja se zahvaljujem još jednom na tome što ste nas pozvali. Ispričavam se što smo se ubacili u program mimo programa, ali doista nismo jutros mogli doći tu. I pozdravljam i čestitam svim organizatorima MAK-a. Dolazila sam na MAK od prve godine još u nekim drugim funkcijama i stvarno mi je drago vidjeti da je program svake godine sve zanimljiviji, da je raznovrsna publika i da zapravo se otvaraju baš one teme koje su važne za vašu industriju i za autore i kreativce u Hrvatskoj. Hvala.